Luka! Kakvi ovdje, čekaj, jesi bio toliko popularan i prije što? Ne. Vi znaš sad popularni? Mislim da mi odijelo dobro stoji. Šta vi mislite? Ovo nije odijelo čovječe. Evo kad čovjek dugo nosi štikle, onda se zaboravio odijela. Dosta se ti skine čovječe. Vamo pivo, dragi naši! Julijano! Prvo, skinija sam se. Ok, ako se smrznem, na vama je to. Dame gospodo, jeste li dobre volje? Da! Da čujem, jeste li dobre volje? Da! Ajmo, daj ripa. Idemo rukom za kuriku! Ljudi moji, hvala vam puno. Ovo je
velike hvale, vrijedna akcija i hvala puno što ste došli tu slušat će ove dobre ljude koji će vam pjevat, koji su pjevali. Zato dana Rukavina je stvarno bitna stvar u našim životima i nemojte to nikad zaboraviti. Uvijek ima ljudi koji vam treba naša pomoć. Hvala puno svima što ste tu. Ok, sada ću vam otpjevati jednu pismu koju je pjevala Andreja. Ne znam, Andreja tu negdje rekla da će doći. Prije ovako. Gledam te dok spavaš, sam ti oči slopio, jer ti si kao kolejadi popio. Sve su riječi malo i nisu dovoljne, to nije više ljubav to. Ajmo na jače, jače, ajmo ruke.